Bosnu i Hercegovinu ne uništavaju Srbi i Hrvati koji je bijele, nego je uništavaju Bošnjaci, zapravo Bošnjaci koji joj ne dozvole da nastane kao država, jer Bosna i Hercegovina trenutno nije država. A vrlo je dvojbeno kako je ona država i kroz povijest bila. I dakle, trebalo je tim Amerikancima i Zapadnoj Europi objasniti ono što ne zna objasniti Andrej Plenković, što ne zna objasniti Grlić Radman, a što ne znaju ni moji stranački drugovi. Dakle, pričati, u Europi jako dobro prolazi priča i u Americi o građanskoj državi.